Vukovarske mažoretkinje plesom su dočekale članove karavane Put prijateljstva Vukovar-Ljubljana, a zatim su im zapjevali vukovarski golubići, jer dobrosusjedski odnosi Vukovara i Ljubljane traju već dva desetljeća. Ovo je jubilajna 20-godišnja karavana Put prijateljstva Vukovar-Ljubljana. Započeta je 2003. godine. Korona nam je uzela dvije godine, tako da tek ove godine slavimo 20. godišnjicu. Ponosni smo što danas na 20. obljetnicu karavane prijateljstva Ljubljana-Vukovar imamo jedan iskorak, odnosno imamo jednog sponzora koji je povezao dva grada, donacije bicikle u Ljubljani i donacije bicikla u gradu Vukovar. Uistinu, kad pričamo o ovoj karavani, moramo reći da je jedna simbolika povezivanja hrvatskog naroda u Sloveniji i nas ovdje u Republici Hrvatskoj. Karavana prolazi kroz cijelu kontinentalnu Hrvatsku. Znamo da je Vukovar grad heroj, o Vukovaru ne treba puno pričati, a mi Hrvati koji živimo u Sloveniji na neki način smo željeli svoj obol dati gradu Vukovaru. S obzirom da smo sportaši, odlučili smo 2003. godine prvi puta doći biciklima i ta akcija je prerasla do dana današnjega. Naša je želja, pošto je, kao što je rekao Vukovar, grad heroja, a isto tako smatramo da je i Ljubljana grad heroja, ta dva grada povezati svime što i ta dva grada i svi gradovi između u kojima karavana staje znače, znači što predstavlja to povezivanje dviju susjednih zemalja koje su povezane tradicijom, sličnim jezikom, sličnom kulturom, ali ipak određenim razlikama koje želimo i Hrvati u Sloveniji, a i Slovenci koji možda žive u Hrvatskoj, nekako im približiti sve to što za što se zalažemo. Moramo spomenuti da karavana prolazi kroz 15 gradova i kroz svih 15 gradova je vrlo dobro prihvaćena i uistinu kroz ovih 20 godina suradnje koje imamo, ono što smo zaključili da je potpora ljudi izvan Hrvatske, ali nije to sve, u ovom trenutku svelo se samo na Hrvate u Sloveniji, već su i Slovenci uključeni u cijelu priču. Jedno prijateljstvo, jedno zajedništvo, jedna pozitivna priča što svakako rezultira jednim iskorakom kad pričamo o zajedništvu, o boljoj suradnji, o boljem sutra. Gosti iz Ljubljane nisu došli praznih ruku. Humanitarnoj udruzi Breza donirali su 10 bicikala. Bicikli će nam zapravo biti od velike pomoći u radu sa djecom i zapravo sigurno će usrećiti naše korisnike. Evo kažem, još ovim putem želio bih još jednom da im se zahvalim. Moram vam reći da ovu godišnju karavanu Put prijateljstva podupire predsjednik Republike Hrvatske gospodin Zoran Milanović i predsjednica Slovenskog sabora gospođa Zupančić. Tako da i na taj način smo pokazali da ovih 20 godina nije bačeno u vjetar. Karavana Put prijateljstva Vukovar-Ljubljana još jedan je od načina povezivanja s matičnom državom. Trudimo se u našem društvu održavati hrvatsku kulturu u Sloveniji, održavati hrvatski jezik, održavati druženje Hrvata, održavati neku tradiciju koju smo donijeli sa sobom i nadamo se da nam to do sada uspjevala, a da će i u buduće. 2016. godine potpisana je povelja Puta prijateljstva Vukovar-Ljubljana, čiji su potpisnici gradonačelnici 11 gradova u Hrvatskoj i 4 grada u Sloveniji, kroz koje prolazi biciklistička karavana.